Svatko od nas si treba postaviti pitanje. Zašto gotovo nitko ne želi brzi završetak rata u Ukrajini, koji bi počeo mirovnim pregovorima? Zašto su sve oči uprte u oružje, a ne prema miru? Jedan od mogućih odgovora je da svaki rat izvor enormne zarade i stjecanja moći od strane pojedinaca koji upravljaju velikim korporacijama. Rat koji se vodi na relativno ograničenom prostoru, a ima posljedice za gotovo cijeli svijet, je idealan rat u svijetu korporacija. Veliki broj država danas troši milijarde eura na nabavku oružja koje jučer nisu uopće imale namjeru kupiti. Možemo reći da je rusko-ukrajinski rat ostvarenje sna vlasnika vojne industrije. Ukrajina i BlackRock su ugovorili obnovu Ukrajine nakon rata. S obzirom da je BlackRock vlasnik i vojne industrije, a biti će vlasnik i industrije obnove, što duže traje rat i veća su razaranja, to je veća zarada i tijekom rata i još veća nakon rata. I oružje, i rat, i obnovu plaćaju građani Europske unije i građani Hrvatske. Sve do zadnjeg centa izvući će se iz naših džepova putem postojećih poreza, novih poreza i drastičnog povećanja cijena svih roba i usluga. Ne postoji plaćanje od strane vlada pojedinih država, jer vlade nemaju svoj novac, već isključivo raspolažu novcem građana bez da nas išta o tome pitaju i da nam za to raspolaganje odgovaraju.